Moje ime je Tomas Sablić. Pozdravljam te ispred nove generacije HSP 1861 i Hrvatsko-bošnjačkog bratstva. Na današnji dan umro je Alija Šiljak. Bio je Hrvat, Bošnjak, musliman, pravaš i pukovnik HOS-a. Mi kao pravaši moramo raditi što je on radio. I to je propagiranje i širenje hrvatstvo i pravaštvo među hrvatskim i bošnjačkim masama. I zato smo bili danas u Goražđe, pa čak i ovdje u Vancouveru, jer tako ćemo pobijediti, jer smo za dom spremni.